Dobro jutro i vama i svim našim gledateljima iz Bjelovara koji je evo dočekao svojih 5 minuta u emisiji Dobro jutro Hrvatska, šalim se. Dočekali smo jedan važan dan za kulturu grada ovoga vikenda. Naime, nakon 6 godina Bjelovarčani ponovno mogu uživati u filmovima na velikom platnu. Bjelovar je nekada imao dva kina, legendarni Partizan i Goricu. Partizan je davno zatvorio svoja vrata zbog vlasničkih problema, a Gorica prije 6 godina i to zbog onih tehničkih i sigurnosnih razloga. Od tada građani Bjelovara po dobre filmove, po dobre projekcije putovali su u Zagreb, nisu plaćali samo kino ulaznice nego dakako i gorivo, a ponekad još i mnogo više. Evo od ovoga vikenda sada to mogu učiniti u novo izgrađenoj zgradi kulturnog i multimedijskog centra koja od sutra pa sve do nedjelje građanima nudi najzanimljivije suvremene naslove, dakako mogućnost 3D projekcija, a kažu nam u ravnateljstvu i poneku dobru manju kino predstavu. Ono što se evo sljedećeg dana nudi u poslijepodnevnim i večernjim satima bit će 2 domaća naslova, za one mlađe Šegrt Hlapić, za one nešto starije Kauboji, potom američki filmski hit Planet Majmuna Revolucija 3D. I na kraju ovoga vikenda počinju i prijepodnevne matineje u 11 sati filmom Kako izdresirati zmaja i to drugi dio. No sve je počelo još jednim američkim filmskim hitom, više struko nagrađivanom Gravitacijom 3D. Evo kako je bilo. Davno zatvoreno kino Partizan oživljeno je prije nekoliko godina u filmu Snježane i Gorana Tribusona Ne dao Bog većeg zla. Posljednja filmska projekcija u jedinom preostalom kinu Gorica bila je u listopadu 2008. Nakon toga je grad živio bez kina. Iako ne i bez filmskih projekcija koje je nekoliko godina organizirala udruga DocuArt. Za kinom su ipak mnogi vapili. Onda je to jako puno značilo. Majke su se kad su išli s djecom dale i na frizuru ići prije kina i nova obleka, sve je moralo biti ono. Tata taj dan nije popio rakiju jer da ne bi smrdio u kinu i tako. To je bio doživljaj. Bjelovarčani su dočekali čekanje u redu pred kinom. 2 godine od početka gradnje niknuo je oko 6 milijuna kuna vrijedan kulturni i multimedijski centar u sklopu kojega je i kinodvorana s oko 150 sjedala. Kino je prozor u svijet, a film ima magičnu moć. Mi smo Bjelovarčanima vratili čaroliju velikog ekrana, tajanstvenost mraka, uzbudljivost, ljepotu kina i filma u grad Bjelovar. Suvremena oprema trebala bi omogućiti kinoprojekcije 6 dana u tjednu. Utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja. U ponedjeljak ćemo sve očistiti, dakle bit će zatvoreno za javnost i onda ćemo krenuti iz početka. Utorak, srijeda, 6 dana u tjednu. Iako je završetak radova nekoliko puta produljivan, a prva projekcija odgađana zbog tehničkih problema, Gravitacija 3D bila je prvi film u novome kinu. Super je bilo. Jel mi se sviđa kino kako izgleda? Odlično. Konačno smo dobili nešto lijepoga. Odlično u kinu, nismo davno bili u kinu. Malo za promjenu, jedan drugačiji dan. Hoćete li često dolaziti sad? Pa ko zna. Valjda hoćemo. U proteklih 20 godina ovo je jedini objekt ovakve vrste u Hrvatskoj koji je napravljen za ove namjene sa primarnom namjenom kinoprikazivačke djelatnosti, a da se ne radi o kinima, multiplex kinima u shopping centrima. Grad sufinancira cijenu ulaznice koja će stajati od 15 do 30 kuna. A vrijeme će pokazati i koliko su se uistinu Bjelovarčani zaželjeli posebne atmosfere gledanja filmova na velikom platnu. Eto, ja sam se zaželjela gledanja filmova na velikom platnu, pa sam umjesto manjih kazališnih predstava na početku rekla da će biti i manjih kino predstava. No, bit će to svega, mi smo svejedno sretni da je kino otvoreno i da je svoj prvi test položilo. Sada samo očekujemo dobre filmove. A Daruvarčani u dobrim filmovima u svom kinu uživaju već godinama, pa se sada stoga mogu prepustiti čaroliju uživanja, druženja s mladima. Za sve mlade i one koji se tako
tako osjećaju, ondje je već tjedan dana uz Međunarodni dan mladih. Traju mnogobrojne radionice, održavaju se raznoliki kulturni i edukativni programi poput onog za učenje francuskog jezika. Tako i danas od 10 sati u tome gradu Sve za mlade počinje jutarnjom tjelovježbom i plesom, a nastavlja se radionicom stripa, potom izložbom slika i pjesničkom večeri. Sutra će pak sve kulminirati druženjem sudionika Međunarodnog dana mladih i volontera na izletištu Petrov vrh. Eto, njima želimo dobar provod, vama ugodan dan i srdačno vas pozdravljamo do sljedećeg susreta iz Bjelovara. Doviđenja.